Dobar dan svima i dobrodošli na naš drugi dio tjedna ekonomije u kojem ćemo ugostiti nastavnice, odnosno profesorice ekonomske grupe predmeta, s obzirom da smo odlučili ovaj tjedan posvetiti struci i to ekonomiji. Prvi webinar otvorile su naše kolegice Ivana Matić, Suzana Mikulić i Nada Ratković, a danas su nam se pridružile kolegice Gabriela Dundara, Majda Milevoj-Klapčić, Martina Jerković, Vedrana Šarić. Vidjet ćemo njihove primjere dobre prakse i sigurna sam, s obzirom da vas ima tu jako puno onih koji predajete baš ekonomsku grupu predmeta, da će svako od vas naći barem jedan mali dijelić koji može primijeniti u svojoj nastavi. Evo već po samom sadržaju možete vidjeti kako ćemo danas imati priliku čuti zanimljiva predavanja i to o provedenim projektima kroz nastavu ekonomske struke. Zanimljive aktivnosti provedene u e-twinning projektu pokazat će profesorica Vedrana Šarec tijekom prezentacije e-twinning projekta pod nazivom Mi smo tolerantni i poštujemo različitosti. Profesorica Martina Jerković pokazat će kako dobro osmišljenim i planiranim aktivnostima promovirati i jačati kompetencije strukovnih zanimanja za turizam kroz projekt u nastavu, ali i kako integrirati e-twinning projekt u nastavu struke prezentiranjem e-twinning projekta Božićne čestitke. Predavanje će započeti profesorice iz Labinske srednje škole Mate Blažine i to profesorice Gabriela Dundara i Majda Milevoj-Klapčić s jednom vrlo zanimljivom temom, žene na novčanicama. Profesorica mentorica Gabriela Dundara već dva desetljeća predaje ekonomsku skupinu predmeta. Vrlo je aktivna u provedbi projekata, pa je tako član projektnog tima Erasmus Plus projekta GLAD, Gastronomy Language Art Discovery. Također je predavač na obrazovnim programima Pučkog otvorenog učilišta u Labinu, te voditeljica grupe ekonomista Srednje škole Mate Blažine Labin. Stručna suradnica, knjižničarka, mentorica i profesorica talijanskog jezika Majda Milevoj-Klapčić, osim što vodi školski debatni klub Kontra i medijsku grupu škole, ujedno koordinira i Erasmus Plus projekt GLAD. Kako obje profesorice godinama zajedno surađuju iz te predivne suradnje, nastala je Tonka ekonomka, priručnik za financijsko preživljavanje tinejdžera, koji je osvojio drugu nagradu na ovogodišnjem Hubovom natječaju za najbolje obrazovne programe iz financijske pismenosti. Predivna zajednička suradnja rezultirala je i ovim projektom, pa nas sada uvedite u svijet žena na novčanicama. Izvolite. Dobar dan svima. Zahvaljujem se na mogućnosti predstavljanja rada knjižnice Srednje škole Mate Blažine Labin, kao i mene kao stručne suradnice knjižničarke mentorice. Danas ćemo vam pokazati što i kako učenici ekonomskog usmjerenja rade u školskoj knjižnici. Predstavit ćemo samo ovogodišnje aktivnosti. Nadalje, prikazat ćemo izložbu Žene na novčanicama, koja je bila organizirana i fizički i virtualno u knjižnici i u školi. Prije samog zaključka prikazati ćemo i provedbu rezultata ankete žene koje zaslužuju biti na hrvatskim novčanicama. Naša škola je mješovita škola sa gimnazijskim i četverogodišnjim te trogodišnjim strukovnim programima. Jedan od četverogodišnjih strukovnih programa je program za ekonomiste, nekadašnje ekonomske tehničare, što je smjer kojeg sam i sama završila baš u mojoj školi. Knjižnica srednje škole Mate Blažine Labin u kojoj radim nalazi se na katu naše srednje škole. Ravnatelj uvijek ponosno napominje da je knjižnica srce škole, pa smo tako i jedan od popratnih programa koje nudimo našim učenicima i roditeljima nazvali Srce u knjižnici i knjižnica u srcu. Knjižnica ima bogat knjižni fond, sa čak 15.000 svezaka knjiga, pretplaćeni smo na 3 časopisa, a pretplatu na časopis Poduzetnik ove smo godine dobili kao nagradu. Fond knjižnice posvećen ekonomiji sustavno se nadopunjuje najnovim naslovima zahvaljujući donacijama poput one Zagrebačke banke, ekonomije i menadžmenta.
Učenici ekonomskog usmjerenja uvijek su voljni sudjelovati u projektima međupredmetne suradnje. Posebice sam ponosna na projekt GLAD, to znači Gastronomy, Language, Art i Discovery, koji je baš namijenjen učenicima ekonomskog usmjerenja kao i učenicima trogodišnjeg smjera za konobare i kuhare. To je prvi projekt u našoj školi namijenjen strukovnom usmjerenju. Koordinator sam tog projekta za našu školu, a kolegica Gabriela, kao i još dva profesora iz aktiva ekonomije, članovi su projektnog tima. Zemlje s kojima surađujemo na projektu su Portugal, Italija, Francuska, dvije škole i Češka. U sklopu projekta fizički smo uspjeli održati čak dvije mobilnosti. Prva je bila u studenom 2019. godine, kada smo posjetili Češku, odnosno Olomouc i školu koja nam je bila domaćin. Taj susret bio je namijenjen samo profesorima. Druga fizička mobilnost, čije fotografije gledate upravo, dogodila se prošle godine prije odlaska u lockdown u veljači, kada su učenici naše škole prvi puta sudjelovali na projektima, aktivnostima projekta GLAD u Portugalu. U tjednu kada smo krenuli u lockdown, trebali smo krenuti na treću mobilnost u Pariz. Priča projekta proteže se kroz sva jela jednog tipičnog jelovnika. Tako smo već obradili kokteli hladno predjelo uživo, a virtualno na grupi na e-treningu uskoro nastavljamo s predstavljanjem sljedećih jela. Što se tiče drugih aktivnosti u kojima su ekonomisti u knjižnici jako aktivni, osim u tim međunarodnim projektima, rado sudjeluju i odazivaju se projektima poticanja čitanja. Jedan od takvih projekata je i mreža čitanja, koja se je do ove godine zvala Čitanjem do zvijezda. Učenici ekonomskog usmjerenja u više navrata bili su isto izabrani za najčitatelja generacije. Tema ovogodišnjeg natjecaja mreže čitanja su baš knjige i čitanje, a upravo se pripremamo za završni finalni dio koji se dešava 14. svibnja i sve te aktivnosti rješavaju u online platformama. Na slajdovima koji vidite, koji slijede, govoriti ću vam samo o ovogodišnjoj produkciji rada sa učenicima ekonomskog usmjerenja u prijelazima između A i C oblika nastave. Prva aktivnost koju ću vam danas prikazati, to je izložba persona, izložba jednog našeg novog projekta kojeg je pokrenut u suradnji škole i društveno-kulturnog centra Lamparna u Labinu. Projekt se zove Art in the Schoolyard, odnosno umjetnost u školskom dvorištu. Cilj projekta je predstavljanje kreativnih potencijala svih naših učenika i to najprije u prostorijama knjižnice i škole, te kasnije izložbom u prostorijama društveno-kulturnog centra Lamparna. Čast da prvi održi svoju izložbu u oba prostora pripala je Marinu Stepčiću, učeniku maturantu ekonomskog usmjerenja, koji je predstavio svoje fotografije izložbom persona. Izložba je u knjižnici i u školi bila postavljena mjesec dana, a kasnije je isto toliko trajala i u prostorijama društveno-kulturnog centra Lamparna. Snimanje filma o štednji. Znači, profesorica i kolegica Gabriela postavila je maturantima kreativni zadatak snimanja edukativnog filma o štednji. Oni su se odmah dosjetili knjižnice kao idealnog mjesta za snimanje. Za knjižnicu kažu da je jako fotogenična i općenito je smatraju mjestom za sebe, pa su prilično uživali u samom snimanju, što je vidljivo i na fotografijama i na samo kreativnom uratku. Knjižnica ima odlične tehničke uvjete, to jest imamo kućno kino sa Dalby Surround sistemom, a i udobne stolice iz čitaonice, pa su kolege iz ekonomskog usmjerenja iskoristili prostor da bi zajedno s učenicima odgledali online edukaciju HANFE. Učenici kažu da im je u cijeloj priči nedostajao samo aparat za kokice, no vjerujući njihovom poduzetničkom duhu ne bih se začudila da jednog dana osvane u knjižnici. Školska knjižnica je specifična po tome što je osim knjižničnog i dio odgojno-obrazovnog sustava. Kao takva, izravno je uključena u nastavni proces i učenje, odgajajući aktivne korisne informacije sposobne da postanu sudionici informacijskog i demokratskog društva. Prema ISLIN-im i UNESCO-ovim smjernicama zadaće školske knjižnice su da pruža informacije
i spoznaje neophodne za uspješno djelovanje u današnjem društvu i da omogućuje učenicima stjecanje vještina za cjeloživotno učenje, razvija njihovu maštu i tako pomaže da postanu odgovorni građani. Sve se to ostvaruje putem programa knjižnično-informacijskog obrazovanja kao dijela nacionalnog kurikula. Predmet nije i program zamišljen kao, pardon, novi predmet kojim bi im se dodatno opteretilo učenike. Iako nije riješeno pitanje kako i na koji način u koje vrijeme provoditi ove aktivnosti s učenicima u srednjoj školi, najbolje je planirati, što i ja činim, takve aktivnosti u godišnjem programu rada školskog knjižničara u segmentu odgojno-obrazovnog rada, a provoditi ih u suradnji sa razrednicima ili predmetnim nastavnicima. To ja svakako činim, posebice sa kolegama iz ekonomskog usmjerenja. Na raspolaganju su nam i različiti modeli poučavanja, od grupnog do frontalnog rada, s cijelim razredom, kao i razni oblici provedbe knjižnično-informacijskog poučavanja. Obzirom da i trogodišnji i četverogodišnji programi kao završetak svog školovanja i dalje imaju izradu završnog rada, posvećujem se tim temama. Tako u programu sa ekonomistima obrađujem tri teme. Priprema za izradu završnog rada, kompozicija izrada završnog rada, te sama izrada bibliografije. I sada vas prepuštam mojoj kolegici Gabrijeli. Evo, pozdrav svima. Kao što ste čuli do sada, kolegica Majda je rekla kako jako dobro surađujemo mi ekonomisti, znači nastavnici ekonomske skupine predmeta sa knjižnicom. Ja sam nastavnica koja predaje puno predmeta ekonomskih u srednjoj školi Mate Blažine i vrlo često dolazimo u knjižnicu i radimo razne projekte sa našom knjižničarkom. Jedna od tih je i izložba Žene na novčanicama, koje ću vam nešto reći. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana žena i Svjetskog i Europskog tjedna novca, koji se obilježavaju u ožujku, kolegica Majda i ja odlučile smo angažirati učenike ekonomskog usmjerenja u provedbi izložbe Žene na novčanicama. Kako smo uopće došle na tu ideju? Pa poticaj za taj projekt smo pronašle u članku iz časopisa, kojeg smo naravno čitale u našoj školskoj knjižnici, u kojem smo pročitale da na otprilike 92% novčanica nalazi se lik muškaraca. A znate da u Hrvatskoj se na niti jednoj novčanici ne nalazi slika žene. Vjerujem da mnogi uopće niti ne razmišljaju o tome. I zbog toga smo, s obzirom da se Dan žena i Tjedan novca obilježava u istom mjesecu, odlučile nekako te dvije teme spojiti u jedan projekt. I ovom smo izložbom upravo željele potaknuti, odnosno ukazati na taj poražavajući podatak. Tu ideju smo predstavili trećem razredu ekonomista kojima predajem bankarstvo i osiguranje, što se jako dobro uklopilo i u kurikulum. Javilo se 9 zainteresiranih učenica koje su se željele uključiti u taj projekt i kojima se ta tema odmah jako, jako svidjela. Evo, nije bilo isključeno da moraju samo djevojke se javiti, ali evo, tako se posložilo da su baš žene radile tu izložbu o ženama. Može sam još kolegica nešto reći? Znači, za potrebe našeg projekta, s obzirom da živimo u vrlo nestabilnim uvjetima, odlučili smo se na dvije platforme za A i za C sistem nastave. Za potrebe C sistema nastave oformili smo jednu virtualnu učionicu koju smo nazvali Žene na novčanicama, koja nam je ujedno služila za objašnjenja dodatna sa učenicima, kao i za dostavljanje gotovih radova, a ostale fizičke aktivnosti, s obzirom da smo u to vrijeme ipak bili i fizički u školi, rješavali smo i u knjižnici. Faze rada, znači najprije smo podijelile zadatke svim učenicima, istraživanje, izrada plakata i tisak, izlaganje u školi, virtualna izložba i anketa. Što se tiče podjela zadataka, djevojke smo podijelili u dvije skupine. Prva grupa je imala zadatak pripremiti izložbu o novčanicama na kojima se nalazi lik žene, a druga grupa učenica je imala zadatak pripremiti dio izložbe sa ženama za koje one smatraju da zaslužuju biti na hrvatskim novčanicama.
Uslijedilo je istraživanje, učenice su samostalno istraživale, najprije pretraživale fond knjižnice, internetske stranice, baze podataka i svugdje gdje su mogle pronaći nešto vezano za tu temu. Evo ovdje možete vidjeti jedan prikaz karte svijeta. U 48 država samo imamo lik žene na novčanici, dok na 148 valuta država, 148 država nije tako. Nemamo žena. Evo možete vidjeti koje su to države. Nas naravno nema. Nakon istraživanja uslijedile, znači učenice su izradile plakate u alatu Canva koji svakako preporučujem svim kolegama ako slučajno nisu do sada otkrili, a vjerujem da mnogi jesu. Znači alat Canva stvarno nudi jako puno mogućnosti izrada plakata, brošura, letaka, prezentacija itd. Svaki plakat je sadržavao fotografiju novčanice, kratak opis novčanice, znači državu, naziv valute ili još uporabi i jednu kratku biografiju žene koja se nalazi na njoj. Evo ovdje možete vidjeti kako je to izgledalo. Ukupno su izradile 18 plakata. Stvarno, iako su sve koristile alat Canva, svaka je nekako imala svoj stil i izražavala svoju kreativnost. Vidjet ćete, nijedna plakata ne nalikuje. Mislim, svaki ima neki svoj oblik. Evo, možete vidjeti koje su to žene. Znači, novčanica, nešto samo o toj ženi, država, valuta, vrijednost i je li u opticaju, odnosno od kada, od koje godine. Evo, svakako žena koja je najviše, čije lice bilo na novčanicama čak 35 zemalja svijeta, a trenutno se nalazi na 14 različitih novčanica ili kovanica u svijetu, je kraljica Elizabeta II. Evo, definitivno pobjednica se tiče objave njezinih slika na valutama. Ovaj dio izložbe bio je posvećen ženama koje prema mišljenju naših učenica zaslužuju biti na hrvatskim novčanicama. Evo ja ću samo kratko predstaviti, možda ne znate za ovu ženu, to je Giuseppina Martinucci, ona je naša Labinjanka. Pa evo, zato su učenici tu i izabrali, znači to je istarska učiteljica, spisateljica i revolucionarka. Zatim odabrali su Zlatu Bartl, našu izumiteljicu, evo vidim u četu da piše da na hrvatskom dinaru moja majka od Ivana, aha dobro, da je ovdje znači, su izabrali i izumiteljicu Vegete, znači Zlato Bartl, zatim Ivanu Brlić-Mažuranić, Mariju Riš-Dagorku i Anu Katarinu Zrinsku. Znači to su učenice same izabrale i predložile, to je bilo njihov prijedlog. Nakon tiska koji nam je omogućila društveno-kulturni centar Lampar, na koji nas stvarno često besplatno tiska plakate, jer naša škola teško da bi to sve uspjela financijski izvesti. Nakon tiska izložili smo radove u školskoj knjižnici 2 tjedna, a nakon toga smo preselili i u hol škole, tako da eventualno netko ko nije došao do knjižnice može isto to pogledati. Evo tu lijevo smo kolegica Majda i ja, ovo su učenici koji promatraju izložbu. Stvarno smo dobili pozitivne komentare i od učenika i od nastavnika koji kažu kako ste se sjetili tako nešto. Pa evo, tako da smo bili jako zadovoljni s time. S obzirom da u školu ne mogu ulaziti ni roditelji ni nitko izvana, a učenice su baš željele da se to može, mogu vidjeti i njihovi, znači i roditelji, prijatelji ili učenici nekih drugih škola, željeli su predstaviti izložbu javnosti, zato onda su se odlučile da tu izložbu izrade u alatu Imaze, koji isto tako preporučujem svim kolegama za vrlo, vrlo jednostavan način izrade virtualnih izložbi. Izložba je objavljena na mrežnoj stranici škole i na lokalnim portalima. Imali smo više od 200 pregleda i pozitivnih komentara. Evo vidim da je voditeljica webinara postavila u chatu link, pa možete pogledati tu izložbu. Ja to sad neću otvarati. Evo, to je taj link.
Ovako izgleda, znači ovo je snimak zaslona, kako to izgleda, kako je izgledala ta izložba. Naravno, kad izložbu pokrenete, ona ima svoj tijek. Možete kao da hodate galerijom i gledate izložbu, tako da je stvarno simpatično to ispalo. I evo, netko, mogu preporučiti ovaj alat. Evo ovako to izgledalo. Dobijete samo dojam kako izgleda ta virtualna izložba. Evo, i nismo stali na tome, učenice su za sve posjetitelje, odnosno sve one koji su pogledali tu izložbu, postavile još jedno pitanje u anketi koju su oblikovale u Google obrascu, znači online anketa. U anketi su postavili pitanje od žena koje su kao naš odabir postavljene na izložbi, odaberite jednu koja je prema vašem mišljenju zaslužila biti na novčanici. I ovo su rezultati ankete. Znači ovdje možete vidjeti spolnu i dobnu strukturu ispitanika. Ukupno ih je pristupilo anketi 295 ispitanika, nešto malo više ipak bilo žena koje su sudjelovale u tom ispitivanju. A što se tiče rezultata, evo zanimljivo je da su čak tri žene dobile gotovo podjednake rezultate. Tu je, ne znam, možda jedan glas bilo razlike. Znači Giuseppina Martinucci, Marija Jurić-Dagorka i Ivana Brlić-Mažuranić. Sami rezultati nemaju neko veliko značenje, nije to neki reprezentativni uzorak, ali cilj je bio potaknuti ispitanike da evo, malo propituju i razmišljaju o toj temi. Evo, kolegica neka kaže zaključak. Pozivam vas da i vi u četu napišite koja žena po vama bi zaslužila biti na hrvatskim novčanicama. Za zaključak moram reći da nam je ova međupredmetna povezanost tema bankarstva i osiguranja hrvatskog jezika, povijesti i etike, građanskog odgoja, informatika jako dobro došla i super smo razvili sve projektne aktivnosti. Ovom izložbom i ovim projektom razvijali smo kreativnost naših učenika, njihove digitalne komunikacijske vještine i motivirali smo ih za sudjelovanje u budućim projektima. Evo za kraj, vidim lijepe komentare, ja se zahvaljujem već sada u chatu. Evo, kao što je kolegica rekla, ako želite, pozivam vas da napišete ime žene za koju vi smatrate da zaslužuje biti na našim novčanicama. Ne mora to biti nijedna koja je tu predložena, možda neku sasvim drugu osobu. A ovdje, evo, ova dolje fotografija, ne znam da li prepoznate, to sam ja, prije 9 godina, na jednoj majici koju su izradili maturanti za mene. I ja sam jako ponosna na tu majicu, to je jedna meni od najdražih koji sam ikada dobila od maturanata i evo, to sam željela s vama pokazati, s vama podijeliti. Evo, zahvaljujem vam još jednom na pažnji i na lijepim komentarima. Puno vam hvala. Evo, ovo je stvarno jedan stvarno zanimljiv i interesantan projekt koji možete još kasnije možda nadopuniti sa matematikom. Pa neki izračunavaju koliko vrijedi svaka novčanica recimo u Hrvatskoj. To mi je odmah palo na pamet kad sam vidjela. Kolegice Majda, ja moram priznati da sam oduševljena vašom knjižnicom i ako budem prolazila blizu, sigurno ću navratiti da malo ovaj... Hvala puno. E sad, Ana je spomenula u najavi Tonku ekonomku. Tko je Tonka ekonomka i zapravo na koji način je ona utjecala na vaš rad i život općenito? Tonka ekonomka je jedna jako zanimljiva i vedra djevojčica koja je završila 8. razred osnovne škole. Mi smo nju zamislili kao lik koja učenike, tinejdžere, poučava financijskoj pismenosti, odnosno ona je vodič za financijsko preživljavanje tinejdžera. Jako sam ponosna da smo je napisali troglavo i šesteroručno kolegica Gabriela, kolega Daniel Mohorović i ja. Prijavili smo je na natječaj HUB-a. Prije toga smo sa medijskom grupom, s obzirom da nismo mogli napraviti nekakvo veće istraživanje, oni su nam bili testna grupa kako to se izgleda. Predviđena je za 10 do 15 sati nastave. Tonka kroz svoj život priča vrlo zanimljive stvari. Ona štedi. Ona razumno raspolaže svojim novcem, daje savjete, odnosno nona njezina. Uključili smo i cijelu obitelj, znači mamu i tatu. Ona kupuje mobitel, ekološki je osviještena i u našem tom priručniku koji opet nam je utisnut
zahvaljujući opet tom društveno-kulturnom centru Lamparna. U njemu imamo i zadatke koje djeca rješavaju dok se drže predavanja o financijskoj pismenosti. Znači, Tonka nam je donijela 5000 kuna na nagrade za školu s koju ćemo utrošiti dalje na razvijanje projekta, tako da evo možda se vidimo sljedeće godine sa nekom novom temom. Super, jel se može naći online negdje? Objavljena je online ili nije? Ne, dobro da je to zajednički, mi smo autori, ali radili smo zajedno sa tim društveno-kulturnim centrom. Nećemo dijeliti to tako, nego ako nas netko pozove da u školama, znači to ćemo najprije provesti kroz osnovne škole našeg grada, u suradnji nadamo se sa Labin zdravi gradom, a kasnije evo, nudimo se, na tržištu smo. To je dobra ideja. Evo, primjerak možemo poslati, a za svakome kogod bude htio možete nam poslati upit. Evo, primjerak. Evo, super, to je isto jako dobro. Evo, moram vas stvarno pohvaliti, ja kao informatičar, izabrali ste stvarno prekrasne alate i ja ih preporučujem toplo svima. Puno vam hvala još jedanput, a ja bih sad zapravo najavila našu drugu gošću, kolegicu Martinu Jerković. Kolegica Martina je profesor savjetnik ekonomske grupe predmeta već 16 godina i dolazi nam iz srednje škole Ivana Meštrovića iz Drniša. Kolegica ima završen poslijediplomski studij poslovne ekonomije na sveučilištu u Splitu, smjer management na temu testiranja upravljanja turističkim poduzećem, na primjeru turističkog naselja Lovišće. Također objavljuje i stručne i znanstvene članke iz područja ekonomije i na nacionalnim, ali i na međunarodnim konferencijama. Kolegica je međužupanijska voditeljica sektor poslovne administracije za Zadarsku, Šibensko-kninsku, Splitsko-dalmatinsku i Dubrovačku županiju. A zadnje vrijeme nekako se usmjerila na e-twinning i intenzivno pohađa i online edukacije, ali i radi na aktivnostima u okviru programa e-twinning. Svima toplo preporuča da se pohađaju edukacije s obzirom da je znatno osnažila i ojačala svoje vještine i znanje u pogledu modela poučavanja, medijske pismenosti i uporabe IKT alata. Kaže da je rad u e-twinningu inspirirao na razvijanje i poticanje učeničke kreativnosti i veće međunarodne suradnje, pa kako to izgleda, izvolite Martina i predstavite naše. Hvala vam lijepa što ste me pozvali i što imam mogućnost prezentirati svoje radove. Evo, ovaj prvi moj rad koji sam radila sa svojim učenicima je promocija jačanja kompetencija strukovnih zanimanja za turizam. To je bila projektna nastava. Uključeni su bili tim učenika trećeg razreda ekonomisti. Mi smo znači radili projekat naziva Cvjetovi Zagore, a prioritet je bilo povezivanje učenika srednje škole sa različitim dionicima u zajednici sa svrhom i ciljem jačanja i povećanja upošljivosti na ovom području i naravno cjeloživotnog učenja. Tema na koju se projekt referirao je bio tu ruralni turizam, a učenici trećeg razreda srednje škole Ivana Meštrovića smjer ekonomisti su aktivno sudjelovali u svim znači početnim i završnim radnjama samog projekta. Ciljevi su, znači opći cilj je bio doprinijeti razvoju i aktiviranju nedovoljno iskorištenih turističkih kapaciteta zaobalja i naravno sve sa svrhom omogućenja većeg korištenja raspoloživih kapaciteta Drniša i okolice te privlačenja pažnje većeg broja potencijalnih posjetitelja, jer smo mi naravno ruralni kraj koji nije dovoljno razvijen. Specifični ciljevi ovog projekta su bili diversifikacija turističkog proizvoda Zagore sa smjerom povećanja turističke aktivnosti i smanjenja neravnomjerne disperzije učinaka turističke aktivnosti u Šibensko-kninskoj županiji, gdje imamo najveći broj posjetitelja uz obalu, a zaobalje uvijek ostaje u nekom, možemo kazati, prikrajku, manje posjećeno i naravno svrha je također bila produljenje turističke sezone. Te drugi specifični cilj je bilo jačanje kompetencija učenika srednje škole radi ukupne turističke konkurentnosti destinacije u kojoj se škola nalazi, odnosno da i na ovom području imamo mlade obrazovane ljude koji će moći ponuditi i novi turistički proizvod, ali i uslugu na svom lokalnom području. Glavne aktivnosti projekta su bile istraživanje i prikupljanje podataka o destinaciji,
zatim obrada i analiza prikupljenih podataka, oblikovanje turističkog proizvoda, brošure Cvjetovi Zagori, s obzirom da na našem području nije bila do tada nijedna brošura izrađena, izrada stranica na društvenim mrežama, web stranica projekta, završno su bile znači, jednodnevni izlet u Nacionalni park Krka, promocijske aktivnosti i naravno prezentacija projekta svim dionicima koji su bili uključeni u realizaciju ovoga projekta. Istraživanje i prikupljanje podataka o destinaciji. Učenici su istraživali na terenu, prikupljali su podatke o specifičnostima pojedinih destinacija ovoga kraja koje su bile potrebne za izradu brošure. Obrađivali su i analizirali su prikupljene podatke u kabinetu ekonomije, sortirali su ih i pripremali za tisak. Kada govorimo o oblikovanju turističkog proizvoda, ovdje možemo vidjeti brošuru Cvjetovi Zagore koja je izrađena znači, u suradnji sa dionicima iz lokalne zajednice i naravno sa profesorima stranih jezika koji predaju u srednjoj školi Ivana Meštrovića Drniša. Izrada stranica na društvenim mrežama, odnosno web stranica projekta isto bila planirana i realizirana. Te na kraju smo imali jednodnevni izlet Visovac, odnosno one točke koje su zapravo bile i ključne, koje smo htjeli više turistički valorizirati, a samim time i na kraju samog projekta posjetiti dodatno i družiti se uz znači, taj jedan zajednički ručak koji smo imali. Posjetili smo znači Visovac, posjetili smo Roški slap, odnosno posjetili smo Manastir Krka, zapravo gornji tok rijeke Krke koji je nedovoljno turistički valoriziran i koji je u posljednje vrijeme i kasnije sa aktivnostima Nacionalnog parka Krka dodatno valoriziran, pa turisti danas više posjećuju, možemo kazati, taj gornji tok rijeke Krke u odnosu na donji tok i Skradinski buk. Promocijske aktivnosti koje smo obavili u sklopu ovoga projekta bile su znači, obavijesti lokalne i regionalne medijske kuća, Slobodnu Dalmaciju, Radio Drniš, Radio Knin, Radio Šibenik, Šibenik Kin, Televiziju Šibenik, Regionalni Radio Dalmaciju, a izrađene brošure koje smo imali u tisku namijenili smo svim gostima i dionicima koji su nam pomogli u izradi projekta i naravno budućim posjetiteljima. Prezentacija projekta svim dionicima odvijala se u znači, zgradi Nacionalnog parka Krka i predstavljanje samog svih rezultata sudjelovali su svi učenici koji su bili uključeni u ovaj projekat, naravno uz pomoć audiovizualnih pomagala i prezentacije, u ovom slučaju je bila znači, prezentacija preci. Ovo su naši učenici, imali smo naše goste, kulturno-umjetničko društvo, tu smo imali isto tako i određenu prezentaciju nematerijalne kulturne baštine, zaštićene, znači pjevanje, ojkanje i također prezentaciju naših domaćih specijaliteta, autohtonih proizvoda koji su bili ponuđeni našim gostima koji su sudjelovali u projektu i koji su nam pomogli na realizaciji ovog projekta. Ostvarene rezultate projekta su izuzetno veliki, oblikovana je turistička brošura na engleskom, njemačkom, talijanskom i češkom jeziku, a u sklopu projekta isto smo također posjetili Ekonomski fakultet u Splitu gdje smo sudjelovali na predavanjima vezanom za turizam koje je vodio profesor dr. Neven Šerić. Raspravljali smo o brojnim temama vezanim za marketinške strategije, brandinga, posebno su se naravno dotakli i ovoga projekta Cvjetovi Zagore. Ovdje sam navela znači, sve s kime smo surađivali, turističkim zajednicama Šibensko-kninske županije, gradom Drnišom, gradskim muzejom, organizacijom građanskih inicijativa, nacionalnim parkom, znači proizvođačima, OPG-ovima, Etlolandu, Ekonomski fakultet, planirarskim društvom Promina i mauzoleom Ivana Meštrovića. Ovdje su slike gdje naših učenika koji su posjetili svoje dionike, ovo je znači proizvođač suhomesnatih proizvoda. Učenice su vidjele celokupan proces od početka do kraja znači, prerade pršuta, našeg poznatog proizvoda iz ovoga kraja. Posjet Ekonomskom fakultetu, sudjelovanje na predavanju, ponovno znači, slike sa jednodnevnog izleta, zatim Visovac, predavanje koje su održali zaposlenici Nacionalnog parka Krka u prostorima Nacionalnog parka Krka, izrada promotivnih materijala u kabinetu
I zaključak, projektne aktivnosti koje su uključivale jako puno timskog rada, praktičnog rada na terenu kako bi se promovirao ovaj naš ruralni kraj koji nije bio turistički dovoljno valoriziran, provedbom planiranih aktivnosti projekta Cvjetovi Zagore, razvila se kod učenika doista kompetencije u boljoj komunikaciji na materinskom, stranom jeziku, informatičkoj pismenosti, socijalnoj i građanskoj kulturnoj kompetenciji, poduzetničkom duhu i timskom radu učenika. Stvorena je po prvi put brošura Cvjetovi Zagore koja je prevedena na 4 jezika i koja odgovara potrebama budućih posjetitelja mladih, Dinksa i Empty Nestersa. To je bio taj projekat, a ovaj drugi projekat vezano za e-twinning, Božićne čestnike, Christmas Cards 2020. Na poziv autorce Sonje Saez uključili smo se na projekat koji traje već 13 godina. U vrijeme Božića, posebnog trenutka vremena dijeljenja dobrih poruka i želja, mi smo se zainteresirali i uključili smo učenike prvog, drugog razreda, ekonomista i pomoćnih administratora. Integracija u kurikulum predmeta poslovne komunikacije u drugoj godini ekonomista, jer u tom dijelu učenici imaju prigodne poslovne komunikacije i to se tamo posložilo da ih mogu povezati s tim. Učenici prvog razreda smjer ekonomista, ovdje vidite slike, izrađivali su prigodne komunikacije u ručnom radu, a oni učenici koji nisu imali toliko inspiracije za ručni rad, izrađivali su elektronske čestitke putem web alata PAPU. Učenici drugog razreda isto tako izrađuju prigodne komunikacije, ručni rad i isto su radili čestitke putem web alata PAPU. Naši pomoćni administratori su ručno izrađivali čestitke i tu smo imali isto vrlo zanimljive radove. To njima predstavljalo izuzetno zadovoljstvo što su bili uključeni, što su mogli doprinijeti ovom projektu. Prilikom izrade čestitki primjenjivali smo Reduce, Reuse, Recycle. Učenici su donijeli, znači, od kuće sve ono što im zapravo nije bilo potrebno, kutije od cipela, različite perle, trake, platno razbijenih nekih ukrasa božićnih starih plakata i koristili smo boje na bazi vode. Naše čestitke, ovo su primjer čestitki. Elektronske čestitke, ovdje sam izabrala neke koje su objavljene. I naše su čestitke putovale na izložbu u Gradsku knjižnicu Jure Šišgorić Šibenik, znači bila je izložba. To je bilo već situacija kada smo krenuli u online nastavu, pa učenici nisu mogli skupno posjetiti svoju izložbu, znači prezentirane radove, išli su pojedinačno, htjeli smo organizirano, trebalo je biti jedno malo predavanje povijesno čestitkama, to je izostalo, to ćemo za neki drugi put napraviti. Za iduću godinu školsku, Božić, isto tako ćemo sudjelovati pa ćemo izvesti na drugi način ovaj završetak, nadam se. Hvala. Hvala vam puno na dijeljenju ovih prekrasnih projekata, zapravo dva vrlo različita projekta. Cvjetovi Zagore, rekli ste da ste izradili brošure, pa evo sada nam je pala na pamet ideja, može li se negdje naći ta brošura? Da li dijelite negdje tu brošuru, evo kako doći do nje? Mi vam možemo iz škole poslati original brošure, a na temelju naše brošure su izrađene brošure koju je izradila Turistička zajednica grada Drniša. Zato što su brošure napravljene tematski, uključile su povijest grada Drniša, uključile su kulturne znamenitosti, prirodne znamenitosti, etno bogatstvo i uključile su još sportske neke aktivnosti. U tom smislu smo također koristili planinarsko društvo Promina kako bi potaknuli naše posjetitelje na posjet kanjonu rijeke Krke, šetnice koje su znači, iz EU fondova izrađene, napravljene za turista, nisu bile dovoljno turistički valorizirane. Tako da ima 6 cjelina ta brošura. Prekrasno. Evo, stvarno, baš sam se onako razmišljala, baš je divno biti vaš učenik, jer toliko različiti stvari radite s učenicima, prekrasno. Ono što ste pokazali ste zapravo aktivnosti kroz različite modele nastave, pa me zanima što vi mislite, evo, obzirom da ste tako radili, u kojem modelu nastave je nekako vama najbolje raditi projektne aktivnosti?
Pa kada govorimo o modelima, trenutno ovaj mješoviti, odnosno rotacijski model koji je trenutno sada zapravo aktualan zbog online nastave je idealan zapravo za provođenje e-twinning projekta, zato što nastavnik jednostavno provodi instrukcije prema učenicima. Nakon toga učenici direktno primaju ih online, izrađuju zajednički putem različitih web tool alata materijale i uzvraćaju povratne informacije. Meni bi znači najviše odgovarao ovaj, kada govorimo o A, B, C modelu u Hrvatskoj, B model gdje imamo situaciju da jednim dijelom smo u školi, a drugim dijelom smo naravno od kuće, znači kombinaciju. I kroz vježbeničku tvrtku to su idealne stvari, to su sada ovi obrnute učionice, scenariji koje izrađujemo, gdje zapravo vi dajete upute učenicima, oni prema uputama izrađuju sve potrebne zadatke. Naravno, treba im dati uvijek slobodu odabira, to uvijek idemo na početku kojim alatima želimo nešto napraviti, zadatke, to je onaj mentimetar i tako. I na kraju idemo ocjenjivanje, znači na diseminaciju, odnosno komentiranje kraja rezultata, što smo napravili, što smo postigli, što možemo još bolje postići. Tako da ta kombinacija online i od kuće je za mene idealna. Znači, imamo tu slobodu da se nekad učenik može javiti s bilo kojeg mjesta i odgovoriti i sudjelovati, da ne mora stalno biti fiksno u školi, u učionici. Ali kada odradimo sve aktivnosti, da se nađemo u školi, u svom kabinetu, to prezentiramo, odrađujemo, znači i fizički, ali i online. Znači, ta jedna mogućnost slobode i mobilnosti mi je baš, eto, ja sam je dobro prihvatila. Možda nekima to baš i nije tako, ali meni je u redu. Nisam se pogubila, posebice u predmetu vježbenička tvrtka koji je dosta ovako kreativan i dozvoljava tu slobodu. Pa da, slažem se s vama. Treba koristiti prednosti zapravo ove digitalizacije, zašto ne? Jel? Što Da. kažete, se može javiti u svakom trenutku i vi se isto možete javiti učeniku. Koriste se različiti web alati. Da. Učenici mogu pokazati svoju kreativnost, tako da, evo, prekrasno. Hvala vam puno na ovom inspirativnom predavanju. A sada idemo u Županju. Evo, profesorica mentorica Vedrana Šarec već desetljeće predaje ekonomsku skupinu predmeta u Obrtničko-industrijskoj školi u Županji, u kojoj učenike rado priprema za natjecanja. Kako voli svoju struku, rado ju promovira na nacionalnoj i na međunarodnoj razini, održavajući stručna predavanja i objavljujući stručne članke. Tako je primjerice nacionalna koordinatorica ENOA i Magical Interactual Friendship Network u ovoj školskoj godini na međunarodnoj razini, a također je i napisala već 5 stručnih članaka na međunarodnoj razini, ali je organizirala međunarodni događaj International Talents for Global Empowerment, gdje je sudjelovalo više od 160 učenika iz 12 različitih zemalja. Premda je svijet e-twinninga otkrila tek ovu školsku godinu, autorica je već 3 e-twinning projekta i sudjelovala je u njih nekoliko. A sada ćemo vidjeti gdje su sve projektne aktivnosti učenici odradili kroz e-twinning projekt. Mi smo tolerantni i poštujemo različitosti, pa evo baš se veselimo vidjeti što ste nam pripremili, pa Vedrana, izvolite. Hvala, hvala, dobro večer. Evo, večeras bih htjela predstaviti jedan projekt s kojim sam zaista oduševljena. Nisam autorica, ali smo sudjelovali na njemu i zaista moram reći da je izvrsno koncipiran. Znači, upute su jasne i suradnja je zaista izvrsna. Naziv projekta jeste, samo malo, naziv projekta je Potkašnica života, znači Weavers of Life, kada obilježavamo Međunarodni dan tolerancije 16.11. Projekt je trajao 2 mjeseca tijekom listopada i studenog. Osnivačice projekta ovdje možemo vidjeti bile su kolegice Irena i Gordana. Ovdje je također navedeno i broj sudionika koji su bili uključeni u projekt. Zatim, cilj projekta je bio upotreba lijepih riječi u komunikaciji,
jer jedino lijepim riječima, znači učenici odrastaju u zdrave i pozitivne osobnosti i tako šire empatiju jedni prema drugima. Također, razvoj ljudskih vrijednosti kod djece i učenika, osnaživanje primjerima lijepog ponašanja, predstavljanje načina dobre komunikacije, poticanje na razmišljanje o važnosti lijepog i kulturnog ponašanja, razvijanje vještina, je ovdje mi je greška, jer sam copy-pastala od kolegice, vještina, kreativno mišljenje, likovne i jezične vještine, međupredmetno povezivanje i nastavni sadržaj. Radni postupak je bio da, znači, zajedno sa autoricama se dogovorimo, znači, o aktivnostima. Prvo je bilo prikupljanje kontakata projektnih partnera, što moram reći da je zaista izvrsno lijepo posloženo, gdje smo se svi jako dobro snašli i ja sam zaista preoduševljena ovim projektom, jer zaista nije bilo teško raditi i bio je jednostavno gušt raditi na tako jednom lijepom projektu. Zatim, znači, gdje smo dali svoje e-mailove, predstavili školu, sebe, znači izvrsno, znači izvrsno složen projekt. Zatim smo se upoznali sa projektom koji će biti realiziran. Mapirali smo škole, predstavili nastavnike, kreirali smo logo, bio je Padlet, ploča za predstavljanje radova i na kraju bila je knjiga Lijepim riječima ostajam svijet. Realizacija projekta, implementacija kreativnih ideja i aktivnosti tijekom listopada i studenog. Izrađivali smo tepih lijepih riječi. Mogli smo koristiti bilo koju tehniku, kaligrafija ili ornamentika. Ispitivali smo poslovice koje nas uče životu. Kreirali smo poster povodom obilježavanja Međunarodnog dana tolerancije. Mi smo to radili u Canvi. I na kraju smo napravili video koji je sastavljen od najimpresivnijih trenutaka ovog projekta. Zatim je slijedila evaluacija, međusobna procjena učenika i učitelja putem fotografija, crteže, plakata, bio je također Google upitnik i Linoid ploča. I na kraju je bila diseminacija, gdje smo mi iz škole, znači, stavili na našu Facebook stranicu škole i ja sam također postavila na škole HR i također sam projekt predstavila na Global Trainer Academy, znači na engleskom sam također predstavila ovaj projekt. Očekivane rezultati ovog projekta jeste da će se učenici izražavati na temu tkačnice života, ja ne znam kako bi to rekla na hrvatskom, budući jel projekt je na srpskom jeziku, mislim, meni iskreno to ne smeta, Weavers of Life je na engleskom. Znači, kroz upotrebu lijepih riječi, razvijajući kreativne, likovne i literarne sposobnosti, organizirati videokonferencije, predstaviti taj tepih lijepih riječi, savladati informacijsko-komunikacijske tehnologiju, znači alate, izraditi video, album fotografija i e-knjigu i na kraju će učenici razviti nova poznanstva. Također su bila organizirana dva Zoom sastanka za učenike. Ovaj projekt, znači projekt zapravo obilježavanje svjetskog dana ili Međunarodnog dana tolerancije, povezan je sa dva cilja održivog razvoja. To je cilj broj 10, smanjenje nejednakosti, i cilj broj 16, mir, pravda i snažne institucije. Ovo su neki od radova, znači svaki učenik je imao zadatak napraviti na formatu A4, znači oni su se odlučili da to rade rukom, pa su izradili, znači, evo, neke lijepe riječi, gdje smo izradili taj tepih lijepih riječi. Zatim, ovo je naš plakat za Međunarodni dan tolerancije, izrađen u Canvi. Također smo koristili Word Art, znači gdje su učenici pisali riječi koje ih asociraju, znači, na toleranciju, znači opraštanje, ljubav, empatija, poštovanje, zajedništvo, jednakost, ljubaznost, povjerenje i drugo.
Zatim smo ispisivali na linoid ploči. Ne, nismo na linoid. Na linoid smo postavljali očekivanja, zapravo cijetolerancije. A u PowerPoint prezentaciji smo postavljali poslavice koje nas uče životu, pa su evo moji učenici nešto pisali ovdje. Znači sve što sam o životu naučio može se svesti na tri riječi, život ide dalje. Znači to su one neke lijepe stvari koje su oni izabrali, lijepe poslovice. Život nam vraća samo ono što mi drugima dajemo, život bez prijateljstva je ništa. Treba tako živjeti kako bi mogao samog sebe poštivati i jedini način da živiš jeste da pustiš i druge da žive. Mislim da su jako lijepe poruke i učenici su uživali. Moji učenici su jako kreativni i vole kreativan rad i ja jednostavno uživam radeći s njima. Ovo je naš pano gdje smo znači, postavili sve te radove. Na ovim tanjurićima također su pisali i ostale znači poruke, znači svi smo isti, različiti i različiti ono što je njima još bilo interesantno, pa smo ga evo tako uredili. I na kraju, znači diseminaciju, znači u sklopu tog e-twinning projekta postavili smo na Facebook stranicu škole naše i isto tako na škole HR. Evo, ne znam što bih još rekla, možda ima kakvih pitanja. Ja sam izuzetno zadovoljna s našim sudjelovanjem, učenici također. Početnik sam u e-twinningu i moram reći da jesam priključena, priključeni smo znači, na nekoliko e-twinning projekata. Međutim, ovako posložen, jasno posložen, sa jasno posloženim uputama, projekt je zaista nešto divno, evo mene iskreno oduševilo, možda zato što i već 3 godine obilježavamo Međunarodni dan tolerancije, pa me možda i zbog toga tako privukao, jer sudjelujemo u natječaju Oboji svijet. I rado bi sudjelovao i narednih godina u tako jednom projektu. Evo, nadam se da će i moji projekti nekad u budućnosti izgledati ovako jako lijepo koncipirani. Evo, to je ono zapravo što... Toliko od mene, hvala. Ne mora biti kompulsivna, ne mora biti presložen sa brdom aktivnosti. Jedan ovakav, lijepo raspoređen, ali prilično zapravo lagan za realizirati projekt je nešto što je na e-twinningu posebno bitno kad počinjemo raditi na e-twinningu, da ga zavolimo i da nekako ovladamo sa svime i vi ste sasvim lijepo počeli i vjerujem da je to samo onako jedno malo zrnce koje će se zakotrljati i vi ćete već sljedeće godine imati ne jedan nego 2, 3, 5. Da li ste možda imali već nekakve ideje kako bi izgledao projekt za sljedeću godinu na temu tolerancije? Jeste, oprostite, nisam čula, meni malo internet šteka, je li bilo pitanje? Ali uspjeli smo sve pohvatiti, ali nisam... ne morate ništa bojati. Htjela sam pitati što će biti sljedeće godine vezano za e-twinning projekt na temu tolerancije. Imate li kakve već sad ideje? Dobro. Dobro, da, ukoliko kolegice budu radile isti, priključit ćemo se naravno njima, ali svakako planiram i biti autorica nekih svojih projekata posloženih na ovakav način. Dobro. Kako bi svi zaista uživali radeći na projektu. Evo, obilježavati projekt vezan za dane ružičastih majica. S obzirom da je to vrlo, vrlo onako tematski povezano, možda da svi sudionici onako naprave zajednički jedan takav projekt koji stvarno je onako za početnike izvrsna tema i nije predugačak projekt i možete stvarno prekrasne aktivnosti s djecom napraviti. Evo, to je čisto moja nekakva sugestija. Htjela sam pitati samo s kojom dobi učenika ste radili ovaj projekt. Koliko su učenici imali godina? Znači drugi razred srednje škole, ekonomist,
16 godina. 14, samo malo, 14, da, ne 14, čekajte, 16, 16, 15, 16, da. Da su obje ručne, drugi razred srednje škole, da, i vole, da, i vole. Da, oni vole, oni vole, oni znaju da sam ja kreativna, da sam pitaju profesorice, jel opet je nešto kreativno? Tako mi znači da... Da ja volim to i volim provući, budući da predajem društveno odgovorno poslovanje i volim im dati onako da istražuju, pa onda uvijek provučem tu nekako kreativnost kroz to njihovo istraživanje, ali da pokažu i to. Onog rada u nastavi, a pogotovo vi u svojem predmetu ekonomije imate stvarno veliki ono dijapazon ideja, tema koje su svakidašnje, koje su dio svakidašnjeg života praktički, i to je ono nešto što će učenike privući, a možete stvarno osmisliti izvrsne ideje. Evo, zapravo na ovaj način smo i došli nekako do kraja ovog našeg današnjeg webinara, koji je bio možda malo kraći nego što ste inače navikli od nas, ali nema veze, bio je jednako dobar i bio je prekrasan i izvrstan što se tiče naših gošći. Pozivamo onda i naše druge gošće, i Gabrielu, i Majdu, i Martinu da nam se pridruže. A naravno i moju Anu. Ana je podijelila u četu i poveznicu i na evaluaciju naših predavača, predavačica, i na evaluaciju kompletnog webinara, pa vas lijepo molimo da odgovorite. A također, ako je netko slučajno zaboravio, potpišite se na potpisnu listu, jer je to jedino mjerodavno da vam dodijelimo potvrde. Tako da, ako ste se i prijavili na EMU, a niste došli, onda nažalost niste se potpisali, nećete dobiti potvrdu. Evo, to je jedina stvar koju mi možemo na neki način vas uputiti. Ana je dala i konkretne odgovore na prva dva pitanja, s obzirom da naš webinar ima jako nekako dugačko ime, pa da vam bude lakše, samo možete kopirati. I ovo su svi naši kontakti. Ja vjerujem da i vi sigurno se slažete sa mnom, da se mogu sudionici slobodno obratiti. Svi ćemo spremno odgovoriti na svaki njihov upit i ako treba pridružiti ih u naše projekte, u naše aktivnosti. Što nas je više, to nam je veseli, jel da? Eto, ja ću se još jednom svima zahvaliti na sudjelovanju i vidimo se već drugi tjedan gdje ćemo imati prijatelja i twininga, jednu jako zanimljivu gošću. Puno hvala svima. Hvala, lijep pozdrav.